Razlog za oftalmološki pregled djece u 90% slučajeva je strabizam ili razrakost oka. Najčešće se ispoljava do druge ili treće godine života, kod zdrave djece koja nemaju nikakva druga oboljenja. Kod odraslih osoba razrakost se retko pojavljuje i uglavnom je posljedica drugih oboljenja. Strabizam ili razrakost je greška u položaju ili pokretljivosti očiju, prilikom čega očne osovine nisu paralelne ili se prilikom gledanja u određen predmet ne sijeku u istoj tački. Za pokretanje očiju jako su bitni mišići pokretači očnih jabučica, njih 6, 4 prava i 2 kosa mišića. I impuls za funkcionisanje ovih mišića stiže iz mozga. I upravo je savršena sinhronizovanost ovih mišića jako bitna za usklađenost očiju i stvaranje dvije slike iz dva oka koje se u mozgu spajaju u jedinstvenu sliku i daju nam osjećaj trodimenzionalnosti. Ako je strabično oko, odnosno razroko oko, pomjereno put unutra, nazivamo taj poremećaj ezotropijom. Ako je oko pomjereno upolje, to je egzotropija. Vertikalni otkloni su znatno rjeđi. Uzroci za nastanak strabizma su brojni i još uvijek dovoljno nepoznati i nama. Zbog toga je jako važno da se roditelji na vrijeme obrate stručnjacima i da se obavi pregled očiju. Oftalmolog će u razgovor sa roditeljima doći do jako bitnih, njemu bitnih podataka o učestalosti u porodici, o tome kada su primijetili da dijete to oko skreće. Obično je znači, to u kasnijim satima, večernjim, kada je dijete umorno, a onda dalje kroz sam pregled uraće test pokretljivosti, test pokrivanja, uraće skijaskopski pregled, odnosno izmjerit će refrakciju u cikloplegiji, odnosno midrijazi. Znate da se djeci uvijek šire zjenice kada dođu kod oftalmologa na pregled. Najčešći oblik ovog poremećaja je konkretni strabizam kod kojeg oko skreće ka nosu. Javlja se oko 60% slučajeva i najprije se uočava povremeno, da bi nakon nekoliko nedjelja razrakost postala konstantna. Druga najčešća vrsta je divergentni strabizam, kod kojeg su jedno ili neizmjenično oba oka usmjerena ka spolje.